9 je sati 7 minuta, gledate Novi dan, u našem smo redovnom pregledu današnjih naslovnica. S nama je Ivan Brodić, glavni urednik Energy Pressa. Ivane, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Idemo zajedno pogledati naslovnice. Novi list donosi praška obala, višestruka dobit od nasipavanja mora. Luka dobiva 50.000 kvadrata, grad skladišta Metropolis. Što je uzrok čestih nesreća teretnih vozila? Loše gume, umor i opasan teret vode u tragediju na cesti. Večernji list danas donosi što kažu djeca i roditelji. Škola u doba korone. Istražili smo gdje su i što rade bivši Plenkovićevi ministri. Pavo Barišić, dekan je Hrvatskih studija. Lovro Kuščević traži posao. Martina Dalić savjetuje Svjetsku banku i trči maratone. Nada Murganić opet je zastupnica i vodi Karlovački HDZ. Tomislav Tolušić prijavio se na natječaj Vinska omotnica. Analiza koga predložiti za gradonačelnika Zagreba. SDP u dilemi, svog kandidata nemaju, a podržali Tomaševića, srušit će si već narušeni ugled. Jutarnji list danas donosi. Ustavni sud danas donosi odluku o zakonitosti epidemioloških mjera. Dan D za stožer. Troje sudaca traži da rasprava bude javna. Otkrivamo tko su hrvatski licemjeri. U Saboru se zalažu za opstanak kune, a u banci štede u eurima. Kako se Dubrovnik štitio od kuge od 1937. godine? Za kršenje izolacije smrt, a za odlazak u trgovinu zazidana vrata. Slobodna Dalmacija danas donosi. Slobodna u Šparadićima sa susjedima jednog od uhićenih na Kanarskim otocima zbog šverca droge. Zoltan je dobar čovjek, ali mu je banka stavila omču oko vrata. U turizmu su tek sad na mukama. Pripremamo iduću sezonu, a ne znamo hoće li je biti. Glas Slavonije danas donosi, prošli smo mi i gore, mentalna snaga. Slavonci znaju kako se prevladavaju poteškoće. Odrasli još uvijek žive normalno, mlade je spasio početak škole. Posljedice u smislu prilagodbe na nove životne uvjete vidjet ćemo nakon pandemije. Posljedice krize, putnički prijevoz, pad je veći od 70%. I između ostalog na web stranicama Energy Pressa danas možete pročitati je li lockdown bio velika greška. Kolumnist njujorškog tabloida kreće od otvorenog pitanja jesu li lockdown odluke bile pogrešne, je li sve više naznaka koje ide u smjeru pozitivnog odgovora na pitanje, a da je sigurno da je riječ bila o sasvim novoj metodi. S nama je Ivan Brodić iz Energy Pressa. Ivane, dobar vam dan, još jednom dobrodošli. Hvala na pozivu. Idemo prije svega prokomentirati i ovaj lockdown koji smo spominjali u prethodnom razgovoru. Činjenica je da ga nitko ne želi javno. U javnosti gotovo svi ministri i premijer pozivaju na optimizam i tvrde lockdowna više neće biti. U onom prvom valu lockdown je očito bio politička odluka, je li bila pogrešna, sada se naravno procjenjuje zbog ekonomskih rezultata, ali je pitanje hoće li lockdown ove jeseni i zime biti politička odluka ili prije svega zdravstvena odluka zbog stanja u zdravstvenim sustavima pojedinih zemalja. Dobro, u svakom slučaju nalazimo se u središtu velike recesije, kakvu nismo vidjeli od 2008. a možda i dublja zbog ove zdravstvene krize koju prolazimo. Cjepivo nije na vidiku, sve se više testira, tako da ima i sve više prijavljenih oboljelih. Nitko ne priželjkuje karantenu zbog toga što unutar karantene ekonomska dinamika nije dovoljno dovoljna kako bismo zadržali vlastitu kvalitetu života koja je sada postojeća. I sad je pitanje što učiniti ako se ovaj poveća i ako situacija izmakne kontroli. Naravno, ekonomija nije sama sebi svrhom, ona služi nama, ona služi ljudima. Bez ljudi nema ni ekonomije. Tako da ne postoji nekakva vlada koja bi upravljala zemljom, a koja ne bi branila vlastiti zdravstveni sustav. A vlastiti zdravstveni sustavi država nisu infinitni. Ne možete imati jednaki broj kreveta kao što je broj stanovnika.
Tako da vjerojatno će ovisiti o epidemiološkoj situaciji kako će se kretati neke buduće mjere. Posve je sigurno da je prvi lockdown zapravo bio politička odluka zbog toga što je manje više cijeli svijet je išao u tom smjeru. Vidjet ćemo danas kako će Ustavni sud te mjere iz prvog lockdowna i postojeće mjere ocijeniti. Tako da ne očekujem da će ih dovesti na značajniji način u pitanje. Ivane, da kratko prokomentiramo kakav je slijed događaja koji možemo očekivati oko Ustavnog suda. Hoće li prije svega uopće biti javne rasprave na koje bi onda bili i predlagatelji s jedne strane, vlada s druge strane i Ustavni sudac koji je pripremio izvještaj za raspravu i donošenje odluke? Pa dobro, legitiman je interes javnosti za rad Ustavnog suda u ovom slučaju iz nekoliko razloga. Jedan od njih je taj što u ovoj zemlji imamo temeljito nepovjerenje u institucije. Međutim, i neke druge komisije i neki drugi povjerenstva su radili pred kamerama pa su donosili dosta dvojbene odluke. Što se tiče javne rasprave, meni se čini da možemo očekivati da će se na Ustavnom sudu naći predstavnici predlagatelja i predstavnici vlade. Vidjet ćemo kakva će biti argumentacija, posve sigurno predsjednik Ustavnog suda će barem u skraćenom obliku to prezentirati javnosti. Ja bi isto volio vidjeti sjednicu Ustavnog suda pred kamerama, ako ni zbog čega drugoga, zbog toga što se ove mjere o kojima raspravljaju tiču široke hrvatske populacije, gotovo svakog stanovnika i tiču se arbitrarnih odluka stožera o tome da se zatvaraju pojedini sektori gospodarstva poput teretana ili nečega drugoga, što je po meni dvojbeno. Ivane, i samo kratko za kraj, dvije naslovnice vrlo zanimljive, one Jutarnjeg lista i Večernjeg lista. Prvo istražujemo u Večernjem listu gdje su i što rade bivši Plenkovićevi ministri, a na naslovnici Jutarnjeg lista otkrivamo tko su hrvatski eurolicemjeri. U Saboru se zalažu za opstanak kune, a u banci štede u eurima. E sad, je li to zaista euro licemjerno imati deviznu štednju u banci, a istodobno se zalagati za opstanak kune i neuvođenje eura? Pa meni se čini da je ova suverenistička komunikacija o neuvođenju eura pomalo zakašnjela. Zbog toga što smo prije dve godine smo imali javnu raspravu o uvođenju eura i tada se moglo u javnosti čuti jako malo takvih mišljenja. Imali ste i jednu dosta dobru knjigu analitičara Šonje o uvođenju eura. Sa druge strane, nismo imali gotovo nikakvu komunikaciju suprotnu tome. Što se tiče eura, meni se čini da u Hrvatskoj je većina građana već odlučila da se ide u tome smjeru, bez obzira na ovaj tečajni mehanizam. Ako pogledamo, većina nas zapravo štedi u eurima, cijene u oglasnicima su zapravo istaknute prvenstveno u eurima. Mi komuniciramo o tome koliko nešto značajnije eura stoji, tako da mi uopće nije iznenađenje da i ova gospoda uvaženih zastupnika štede u eurima. Ko bi štedio u tako visoko euriziranoj zemlji u kuni koja zapravo ovisi o euru? Hvala ti, Ivane. Bio je ovo Ivan Brodić, glavni urednik Energy Pressa. Prokomentirali smo neke od tema s današnjih naslovnica. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vama.